Hvaljenici Marija. Dugo nisam bio ovdje. Prošli put kad sam bio imao sam dosta jedno zanimljivo iskustvo. Imao sam jedno predavanje. Ja bih ga nazvao da je to bilo žrtveno janje u mojoj mladoj karijeri propovjednika. Osobno ne volim javne nastupe i uvijek iznova borim se s velikim divovima u svome srcu i jednostavno nije nešto čemu sam prirodno sklon izlaziti pred kameru ili pred ljude, ali evo, vjerujem da milošću Božjom jesam tu gdje jesam sad danas s vama i da imam nešto što mogu podijeliti s vama, nešto na vaš duhovni rast i vama na blagoslov. Mišo me nazvao i pitao me bi li mogao progovoriti o ovoj temi hereze i devijacije. Nešto smo bili na jednom susretu mladih i ja sam rekao kako je to jedna možda neistražena tema ili tema o kojoj se nije dovoljno pričalo ili se malo zna u našim krugovima, a jako, jako je važna. Jer povijest crkve i općenito povijest čovječanstva je nešto iz čega možemo jako puno učiti. I ja vjerujem da, pogotovo gledajući pogreške naših otaca, djedova i onda i pastira i drugih ljudi, možemo učiti od toga, možemo ne ponavljati njihove pogreške i možemo brže i lakše dolaziti do nekih bitnih spoznaja ili saznanja o životu i nešto što nam može olakšati život i poveća kvalitetu života. Tako da vjerujem da je ova tema hereze i devijacije je nešto o čemu treba pričati i što nas može izgraditi da nam podigne stvarno kvalitetu naše duhovnosti, kvalitetu naše vjere, naše crkvenosti. Evo, ima dosta toga što imam za reći, jako mi je bilo teško kad sam pripremao ovaj nagovor donijeti odluku gdje rezati, što skratiti, budući je teško slušati ovakve stvari. Ovo nije jedna od onih laganih tema, pitkih tema, nije svjedočanstvo. Ovo je, ja bih rekao, jedna od teških tema, jedna teška hrana koju večeras, evo, ja ću vam posredovati samo jedan dio toga i možda ja vjerujem da će vam to biti poziv da nastavite dalje sami istraživati i ulaziti u ovu temu i jesti onu tešku hranu, onu tvrdu hranu od koje tijelo jača, od koje duh jača. Ono što bi s čime bi krenio je prvo zahvala Miši i dečkima na ovome pozivu. Ja se uvijek rado odazivam doći na susrete na novorođenima. I ovdje se osjećam jako lijepo i dobrodošlo i prihvaćeno i osjećam jednu baš bratsku povezanost između naših zajednica i vjerujem da je to zajedništvo koje se tek počinje razvijati i da to treba biti nešto puno veće i puno snažnije nego evo gdje smo danas i radujem se svemu što je ispred nas. Prije nekih godinu i dva mjeseca ili mjesec dana bili smo u Rimu na formaciji za lidere koju je organizirao Caris i na toj formaciji smo baš bili Mišo, Josip iz vaše zajednice i ja i Darijan iz naše zajednice. I tamo smo slušali vrlo, vrlo dobre predavače i predavanja. U jednom trenutku, u jednom predavanju, Jim Murphy, koji je bio jedan od predsjednika ICRIS-a, nam je i progovorio o devijacijama, o herezama i krivovjerima i stavio ih je u kontekst jednog predavanja. Tada je on to ukratko, samo malo dotaknuo, čisto da da polaznicima tog seminara osjećaj za hereze i da ih aktualizira i da svrati pažnju na to da se hereze događaju i danas, možda ne toliko radikalno, ali da postoje elementi hereza u životu kršćanina, u životu lidera i u samoj obnovi u Duhu Svetom. I on je tom prilikom na tom predavanju ispričao jednu sliku ili ne znam kako bi to rekao, možda neko viđenje,
koje su oni imali ili netko je imao, zaboravio sam točno detalje, u jednoj molitvi i to viđenje je prikazalo jednog slugu koji je bio u dronjcima, bio je jako prljav, neugledan i imao je u ruci kantu vode, preko ramena je imao, rekli bi mi dalmatinci, šogoman, to je stručnik, i zbunjeno je gledao u sebe i nije znao čemu to služi i za što je to, dok u prostoriju nije ušla jedna prekrasna djevojka, dama, koja je bila prekrasna, savršena, jako, jako lijepa, imala prekrasno lice i kosu i haljine. I u jednom trenutku sluga je spustio pogled na njena stopala i vidio da su ta stopala krvava, ranjena i da su prljava. I u tom trenutku je shvatio zašto on drži u ruci vodu i ima na ramenu ručnik. Shvatio je da je njegova uloga da opere toj ženi noge, da ih zacijeli i da ih učini lijepima. I onda je on rekao da su ti ljudi molili nad značenjem te slike i shvatili su da je taj sluga obnova u Duhu Svetom, a da je ta djevojka, dama, da je to crkva. I rekao je da on vjeruje da smo mi pozvani prati noge crkvi i da smo mi tu radi crkve. I ne samo da je to njegovo osobno mišljenje, nego to je isto izrekao Papa Franjo, koji je rekao da smo mi prilika za crkvu, jedna šansa za crkvu i da joj trebamo pomoći, to jest da joj Bog želi preko nas, kroz tu struju milosti, dati određene milosti, da imamo određeni zadatak povjeren od Gospodina. I meni je osobno to jako lijepa slika i jako lijepo izriče naš identitet i viziju. Mi smo tu za crkvu i Bog želi nešto po obnovi dati crkvi koja je prekrasna, ali koja je isto tako i grešna. I te njene ranjene noge predstavljaju grijehe koji su prisutni u crkvi, razdore, sve loše odnose, neostvareni potencijal crkve, sve njene sablazni, sve njene grijehe. I Jim je rekao, i ja sam osobno isto se mogu pronaći u tome, mnogi ljudi kad prigovaraju crkvi sve što nije dobro u njoj, sve što je loše, on je rekao, ja mogu nabrojiti 3 puta više od njih i trebalo bi mi par tjedana da nabrojim sve njene grijehe. I uistinu, toj prekrasnoj djevojci stopala jesu krvava, izranjena, ali to je realnost crkve i to je normalno, nikad ona neće biti savršena sve do drugog Kristovog dolaska. I zašto ovo govorim i zašto s tim počinjem? Govorim to iz razloga zato što mislim da je uloga obnove takva da ako ne pozna svoj identitet i svoj i viziju, ono što je iz volje koje je rođena, koje ne poznaje taj Boži zov, da teško da će izvršiti svoju misiju. I ja vjerujem da postoje mnoge devijacije baš iz razloga što mi ne poznajemo dovoljno svoj identitet i svoju viziju i da moramo prihvatiti da smo mi taj sluga i moramo prihvatiti taj jedan ponizan stav i svoju misiju unutar crkve. I vjerujem da su hereze ili elementi hereze i devijacije vjere ono što nas sprječava da mi izvršimo taj potencijal i tu ulogu koja nam je dana od Gospodina. Zašto su važne hereze? Hereze su važne iz razloga što, ili zašto je važno pričati možda bolje o herezama, zato što one imaju potencijal, pogotovo u povijesti, a i danas, da unište blagoslov crkve, da unište blagoslov koji je u nama, da imali su i potencijal uništiti crkvu u povijesti i neke hereze, jer je crkva tek se rađala, tek se stvarala, struktura se tek podizala, hereze su imale tu opasnost da unište cijelu crkvu. I kasnije ću pričati konkretno o nekim herezama koje su skoro u tome uspjele i vjerujem samo milošću Božjom i iz razloga što je Duh Sveti dan crkvi i da je vrata paklena neće nadvladati, ona je sačuvana. Hereze danas
zvuče često puta kad se priča o herezama, zvuče kao nešto što je arhaično, možda se tiče povijesti, nešto zastarjelo i nešto što nije aktualno za naše vrijeme, ali vidit ćete poslije da to nije baš tako. I da su neke od hereza koje su bile u crkvi prije 1800 godina i 1700, danas žive u različitim oblicima i prisutne su u nekim našim stavovima i nekim našim promišljanjima o crkvi, u našim praksama unutar crkve, tako da je tema vrlo, vrlo aktualna. Crkva je u početku je crkva bila kao mlada biljčica. Isus je okupio 12 apostola, utemeljio je crkvu, dao je Svetoga Duha i poslao ih je po svom svijetu i vrlo brzo crkva je prepoznala važnost strukture i potrebu za strukturom, ona joj se prirodno nametala. I baš zbog toga što puno toga apostoli nisu znali i izazovi koji su pred njih stavljeni bili su ogromni i veliki, morali su sami promišljati sve ono što im je Isus rekao i donositi odluke, preuzimati odgovornost, izricati one istine, onu objavu koju im je udijelio Isus na jedan novi način, komunicira tu objavu, evanđelje, tu radosnu vijest ljudima različitih kultura po cijelome svijetu i bilo je normalno da su se susretali sa pluralnošću mišljenja, sa različitošću, sa različitim stavovima i ne samo izvanka nego iznutra da buduće kršćanstvo postajalo sve masovnije. Mnogi ljudi su imali svoj doživljaj, svoje mišljenje, svoje iskustvo i počelo su se događati da su se na različite načine tumačile Isusove riječi, Isusov nauk. I te opasnosti koje su dolazile iznutra već su u prvim vremenima, u prvim poslanicama zabilježene, prozivalo se lažne učitelje, Pavao jako oštro i jako britko govori o takvim lažnim učiteljima, pogotovo poslanici Galačanima, kaže da ako vam propovjeda netko drugo evanđelje koje vam mi ne navijestimo, neka je proklet. I crkva se vrlo brzo suočila s tim da mora donositi, produbljivati taj nauk, produbljivati istine, izgovarati ga na nov način i aktualizirati ga u različitom vremenu i različitim kulturama. I tako se slagala i struktura crkve s jedne strane, važnost upravljanja, autoriteta, učiteljstva i produbljivao se nauk s druge strane. I sve su to izazovi bili koji su jednostavno stavljeni bili pred crkvu i crkva je morala često, pogotovo u prvo vremena, biti jako defenzivna. I interesantno je gledati sva ta gibanja kroz povijest i kako su se događala i s čime se crkva suočavala i pri tome je jako puno griješila. U početku ona bila jako defenzivna, bojala se često puta različitosti, različitih mišljenja, onih koji su govorili nešto drugačije, postavljala se prema njima jako autoritativno i često puta nije imala i sama crkva zrelost da se na ispravan način suoči s takvim različitostima. Pogotovo u to vrijeme to je bilo, nije bilo interneta, nije to bilo jedno malo globalno selo kao danas, nego su stvari bile teške dostupne informacije, tada se dugo putovalo, dugo prenosilo i poruku i učenje, tako da veliki su izazovi stavljeni pred crkvu. Zanimljivo je da jedan podatak koji sam pročitao kod povjesničara, da se u nekim dijelovima povijesti da je bilo manje pravovjernih nego krivovjernih kršćana u to vrijeme. I pritisak je bio strašan na crkvu i ona je morala, i vjerujem da je stvarno na čudesan način Bog očuvao pravovjernost u povijesti i da je ono to stvarno providnost ta koja je vodila te ljude i biskupe da ono ustraju i u herojskim krepostima se odupru svi tim krivim naucima i svi tim izazovima toga vremena. Danas crkva nema toliko problema sa krivovjerima jer je ona kroz povijest jako sebe dobro iskomunicirala i više se ne boji toliko različitosti. Ona je sad jedna stabilno jedno tijelo, ima jedan stabilan nauk, izgovorila o sebi
puno toga i jako je teško danas doći i naštetiti nauku crkve. I zato ona danas sa puno blažim pogledom gleda na one koji govore drugačije stvari, koji se ne slažu s njom, puno lakše komunicira s njima, imamo puno lakše dostupne sve te more informacija i more tih učenja koje je crkva krvavo iznjedrila kroz povijest. I interesantno je da su hereze bile zapravo jako plodonosne kroz povijest crkve, zato što su natjerali su crkvene pastire i biskupe da razmišljaju o onome o čemu oni vjeruju i ne samo da razmišljaju, nego da to i pretoče u riječi i da to pretoče u nauke. I svaka hereza je na neki način ubrzala crkvu da izreče nešto o sebi, da izreče nešto o onome u što ona vjeruje. I danas kad imate teologe koji promišljaju o tim stvarima, oni vide veliki blagoslov tih vremena, tih situacija i vide u tome velike zasluge tih ljudi koji su stavljali crkvu pred taj izazov i stavljali crkvu u jednu, pod navodnike, neugodnu situaciju gdje je vrebala jedna opasnost, gdje se ona morala nositi s tom opasnosti. I danas je crkva puno otvorenija i sigurnija u tom dijalogu jer nosi jedan osjećaj, ja bih rekao, vrijednosti, identiteta, ponosa, jer danas ona zna tko je ona i zna da je povjereno ta punina nauka, punina istine koju imamo u katoličkoj crkvi i ona se ne boji više i sve se manje boji i drugačijih i drugih ljudi, ide sa jednom snagom, sa autoritetom, kao ona koja nosi u sebi karizmu pobjede i kao ona koja nosi u sebi blago sve istine. Ne možemo pričati o herezama, da ne spomenemo ulogu učiteljstva, na neki način sam već malo o tome pričao. Učiteljstvo ili autoritet kojem je dano učiteljstvu kroz povijesti koje je crkva prepoznala i kako ga je ona posložila i imenovala, je danas jedna teška tema jer progovara o stvarima. Progovarati se o autoritetu je dosta teško u vremenu kad je autoritet u krizi gotovo na svim područjima i nerijetko se poistovjećuje s tim da se mora biti slijepo nekome poslušan, da ti taj netko umanjuje slobodu, umanjuje kreativnost i šteti tvojoj osobnoj slobodi. Ali crkva ima jedan jako lijep nauk, jednu jako kvalitetnu strukturu učiteljstva koju je posložila. Ona je jako kompleksna, ja sad neću ulaziti u to. To je jedna tema za sebe i mislim da je dobro jednom prilikom i o tome progovoriti. Ali ja ću vam samo reći da postoje nekoliko razina učiteljstva. Onaj najveći autoritet učiteljstva pripada papi u zajedništvu sa biskupima kad proglašavaju svečano istine vjere. I na taj način ona je nezabludiva i na taj način njoj je dana ta karakteristika nezabludivosti. Samo u zajedništu svih biskupa u cijelome svijetu s papom, kad oni u nešto vjeruju i kad papa to zajedno na čelu s njima to proglašava kao nešto opće važeće, to je nezabludivo i to je nešto što mi posluhom vjere moramo prihvaćati. Imamo redovno učiteljstvo crkve, to je kad biskupi u svojim biskupijama poučavaju narod i te sve istine vjere aktualiziraju u svojim biskupijama i u svome vremenu. I još ima, da vas ne bunim toliko s tim, to je jednostavno jedna hijerarhijska struktura i postoje prioriteti u što se može vjerovati i treba vjerovati bez propitivanja jednim posluhom vjere. I postoje manje, ja bih rekao, pod navodnike, bitne stvari koje se tiču doktrine ili discipline koje nemaju toliku vrijednost kao one, naprijed kao dogma koju crkva proglašava, ali isto u tom nekom kršćanskom posluhu mi moramo takve stvari prihvaćati. I kad pričamo o herezi, tradicionalno shvaćanje crkve se odnosi samo na ove dogmatske stvari. Znači, prvo, pročitat ću vam iz kanonskog prava definiciju krivovjera ili hereze. To je kanon 751 i kaže: krivovjerjem naziva se uporno nijekanje poslije primljenog krštenja neke istine koja treba da se vjeruje božanskom i katoličkom vjerom ili uporno sumnjanje u nju.
objasnit ću vam ovako je malo taj pravnički jezik težak. Uglavnom, da bi bio heretik, trebaš biti kršten, to jest u katoličkoj crkvi, i moraš uporno njekati ili uporno sumnjati u one temeljne istine vjere, a temeljne istine vjere, to su vam one praktički, sve one su izrečene u vjerovanju, u Nicejsko-carigradskom vjerovanju, i sve što se tamo, što mi izričemo i molimo svake nedjelje, to su temeljne istine vjere i u to se ne smije uporno sumnjati i uporno njekat. I onaj tko ustraje uporno u tome, on je heretik. I to je u pravilu jako rijetko, jako teško. I zato upozoravaju i danas i teolozi i pastiri crkve da se ne koristi olako taj izraz heretik, zato jer stvarno to mora biti nešto radikalno i mora biti jako teška povreda vjere. Uz krivovjer još taj kanon tu spominje i otpad, a to je kad se potpuno odbacuje kršćanska vjera, kad je on neko otpadnik, i kad je neko raskolnik, to znači da se odbija podložiti papi ili odbija, uskraćuje zajedništvo s članovima crkve, s biskupima ili na različite načine se to može očitovati. Mi se možemo dovesti u situaciju da netko sumnja ili promišlja u nešto što crkva naučava i taj nije heretik. Promišljati o nauku vjere i tražiti neku razumnu podluku ili jednostavno imati s nečim problema u vjeri, to je normalno i crkva to ne osuđuje, nego pozdravlja kad je neko tražitelj istine, kad neko želi razumijeti zašto crkva nešto i moli i traži da razumije ono što crkva naučava i što ona vjeruje da je dan u polog, kao polog vjere. I takve ljude se ne smije naziva hereticima i oni nisu heretici, nego samo ako ispunjaju ove teške stvari o kojima sam prije pričao. Ok, jedna od stvari koje bi tu spomenuo osobno iskustvo, puno puta ljudi stavljaju svoje osobno iskustvo iznad učiteljstva vjere, jer misleći da ono što su oni proživjeli, ono što su oni razumijeli, način na koji oni to vide, da je to nešto što po čemu bi oni trebali prosuđivati istine vjere. I to je jedna od velikih opasnosti u cijeloj crkvi, a onda i u našoj obnovi. Mi ne možemo i ne smijemo naše osobno iskustvo staviti kao kriterij. Ono nam može pomoći, može nam olakšati razumijevanje onoga što crkva naučava već 2000 godina, ali nikako ne može biti kriterij istine i kriterij crkvenosti. Zašto je nama važno pričati o herezama danas, ako je to nešto što sam sad upravo rekao da je jako teško postići? Razlog je jednostavan zato što mi svi kroz naše nakon obraćenja ili nakon dubljeg ulaska u vjeru imamo elemente hereze. Znači, nismo nužno heretici, ali imamo neke elemente i to ćete vidjeti. I u pravilu ja bih rekao da velik dio vjernika ima elemente neke od hereza, ovisno o tome čemu je prirodno sklon, kakva mu je osobnost, kakva mu je, ne znam, okolina, kakav mu je bio župnik, svećenik, kako je njegovo iskustvo s crkvom. Postoje različiti načini što sve utječe na nas i na naš duhovni život i na naše stavove i na našu vjeru. I iz tog razloga što smo mi nekako svi, veliki dio nas u karizmatskoj obnovi je imao neko jače, ja bih rekao, žestoko prvo iskustvo i nakon čega je došla velika ljubav i strast i vatra u naše srce i puno nas ima osjećaj da može promijeniti svijet i da može i da treba ići u svijet evangelizirati, navještati i ima osjećaj snage i ima osjećaj da je duhovni svijet tako živ i tako velik i baš iz toga razloga često puta postoje elementi nekih hereza na koje ću se ja sad osvrnuti, a to znači ako imaš elemente, to ne znači da si ti heretik ili da si u ovom slučaju, naprimjer, gnostik ili montanist, možeš imati samo u svome sazrijevanju i svome traženju, možeš imati nešto i u pravilu većina ljudi to prođe bezbolno i sazrije, izgradi se, prepozna neke stvari,
nauči neke stvari, jednostavno te otpadaju ti elementi hereze i mi napredujemo na našem duhovnom životu. Ok, znači postoji puno hereza kroz povijest crkve i to velikih hereza koje ja neću i ne stignem sad sve obraditi. Samo ću vam neke spomenuti i kratko objasniti u par crtica možda te malo veće hereze, čisto da dobijete osjećaj kako je to išlo kroz povijest. Jedna od najvećih hereza u prvim stoljećima crkve bila je arijanizam. Jedan gospodin Ari je u to vrijeme, u 4. stoljeću, promišljajući o Svetom Trojstvu, on je rekao da Krist ne može biti iste biti sa Ocem i on je na neki način zanijekao njegovo božanstvo i stavio ga da je ispod Oca. On je njegovo prvo stvorenje, ali stvorenje nije Bog. I tako je naglasio njegovo čovještvo i učinio ga nekim super čovjekom. I to bi ispalo kao da je Otac puno vrijedniji, puno važniji od Sina. Mi znamo danas da su oni iste biti i da su to dvije božanske osobe koje zajedno s Duhom Svetim čine Sveto Trojstvo. I naglašavajući to njegovo čovještvo, on je upao u jednu veliku herezu. I crkva je morala reagirati na način da su se doslovno dogodile velike podjele u društvu i veliki razdori, tako da su sazivani koncili i bilo je tu vatreno s jedne i s druge strane, morao reagirati sam car i bilo je stvarno jako puno izazova da se crkva suoči s tom herezom. Onda još jedna od većih hereza crkve u to vrijeme je bila, na primjer, monofizitizam. To znači, malo čudan naziv, možda kad nikad niste učili, studirali teologiju ili slušali ove stvari, ali ti ljudi su vjerovali da postoji jedna narav u Kristu i to ona božanska, a znamo da je, mi iz vjerovanja znamo da Isus pravi Bog i pravi čovjek i oni su time prenaglasili njegovo božanstvo, a degradirali ili zanijekali njegovo čovještvo. I zanimljivo da je ova hereza nastala tako da se išlo reagirati na drugu herezu, nestorijanizam u to vrijeme, i da bi oni ispravili tobože stvari i da sačuvali njegovo božanstvo, oni su zanijekali njegovo čovještvo. I tako vam je crkva od hereze do hereze, od izazova do izazova, bila prisiljena odgovarati na sve te stvari i često se puta išla iz jedne krajnosti u drugu i ne možete vjerovati koji je to utjecaj imalo na tadašnje vrijeme, toliko da su i sami carevi zazivali koncile, biskupi su se svađali, bili su ogromni razlozi. To je vam je bilo jedna od najvažnijih tema u to vrijeme, je li Isus Bog ili nije i na koji način Bog i koju narav ima i kako se odnose božanska narav, znači nas to u pravilu danas ne zanima. Tad je kršćanstvo bilo, tu se lomila koplja. I vi to ne, Don Damir često zna reći da su se i na tim saborima biskupi čupali za brade, šaketali, tukli. I to je stvarno njima, mi ne možemo zamisliti koliko je teško i mučno stvarano to vjerovanje kojeg mi danas molimo. I kad ga sljedeću nedjelju budete molili, morate znati da iza njega stoje stoljeća mukotrpnog promišljanja, velikih genija crkve, koji su pokušavali objasniti u što mi vjerujemo. I mi ga izrecitiramo vjerojatno 30 do 60 sekundi vjerovanje, a to su stoljeća povijesti. I puno koncila je već, ja mislim da je izrečeno da su sve te bitnije istine vjere, dogme izrečene na prvih 8 koncila. Ali tad kad se sazivao koncil, to je bila mašinerija. To se dolazilo sa svih strana svijeta, to je trajalo jako dugo. Prije toga su bile velike pripreme, bila je uvijek umješana visoka politika. To je ono doslovno bilo, ovaj heretičan, drugi biskup vidi ovaj heretičan čovjek, trči biskup u Rimu, ovaj pošalje izaslanstvo u Rim, ko će prije doći u Rim, ovaj dođe prije u Rim, uspije papi reći šta se događa, ovaj mu da dopuštenje da progoni ove, da ih osudi, ekskomunicira, onda stižu ovi, pa to je u to vrijeme, to su bile drame. Drame su to bile. I to je jako, jako normalno. Čisto vam dajem sad taj pregled koliko su hereze bile sastavni dio povijesti crkve
I onda ćemo doći do toga kako se to i danas pojavljuje. Jedna od velikih hereza bila je, na primjer, pelagijanizam. To je jedan britanski monah Pelagij u 4. stoljeću zanijekao je posljedice istočnog grijeha. I zanijekao je ono presudnu ulogu milosti u spasenju. On je rekao da čovjeku nije nužna milost da bi dobro radio, da mi to imamo već u sebi, ali milost mu pomaže da on to lakše radi. Tako bi sažao to. I on je na neki način rekao da spasenje čovjeka i krijepost čovjeka ovise u prvom redu o njegovom naporu, a ne o milosti. I na neki način doveo je, svojim zaključicama je doveo do toga da čovjek ne treba spasitelja, nego on u sebi ima taj potencijal da otkupi i spasi samoga sebe. I danas mi imamo taj jedan veliki nauk o milosti, jako dobar i zdrav izgrađen, ali u to vrijeme tu su se lomila koplja i promišljala se uloga milosti u crkvi. Danas je ova hereza na različite načine prisutna, ali ne mogu sad ulaziti u to. Samo čisto je jedna, dvije misli, možemo je naći kroz riječi ljudi da će samo time što su dobri završiti u raju ili činjenjem dobrih dijela da ćemo ono se spasiti, pomaganje siromašnima i tak dalje i neprihvaćanje i nestavljanje u onu situaciju da mi moramo prihvatiti se za spasitelja kad tad. Jedna od velikih hereza, na primjer, donatizam, ona je dobila po biskupu Donatu iz Kartage u 4. stoljeću ime. On je i bio jako sklon jednom crkvenom naučitelju, Tertulijanu, o kojem ćete poslije malo slušati, koji je bio jako rigorozan i ono jako, jako rigorozan. I Ciprijan u jednoj tezi da valjanost sakramenta ovisi o dostojnosti ili pravovjernosti onoga ko ga dijeli, njegovom djelitelju. Što znamo da danas nije da sakramenti djeluju sami po sebi i da svećenik može doći pijan i grešan i izgovoriti riječi potvrde da milošću Božjom sakrament je sakrament i ne može mu našteti nikakva grešnost djelitelja. Oni su, na primjer, donatisti su bili isto jako rigidni u svom naučavanju, nazivali sebe svecima, Kristovim vojnicima, jako su se puno zalagali na socijalnoj razini za ukidanjem robstva, skrbi za siromahe i tak dalje. I vidjet ćete, i pomalo ću vas sad uvoditi, da puno tih hereza, i oni su nastajali u crkvi. I ti ljudi su bili duboko uvjereni da rade dobre stvari. I mnogi od tih ljudi su bili sveta života, koji su se poslije uhvatili za glavu šta su napravili. Do čega je dovelo njihovo naučavanje? Neki od njih su mislili da spašavaju crkvu od krivovjeraca i završili su herezi. I danas mi kad razmišljamo ono, kad imamo neki stav o crkvi ili kad razvijamo neku svoju teologiju ili učimo teologiju ili učimo onome što crkva navješta, moramo se jako paziti u što vjerujemo. Jer i naša dobra djela nas mogu nas dovesti u propast. I to je nešto što je jednostavno u naravi čovjeka. Mi moramo imati sud o nečemu, mi moramo zauzeti poziciju, mi moramo vjerovati, mi živjeti svojih uvjerenja. I to nas sve obilježava. I zato je jako važno što mislimo i zato je jako važno da imamo ispravne učitelje, ispravne autoritete. I zato je jako važno da prihvatimo crkvu i njen autoritet kako ga je ona posložila, kako je Duh Sveti oblikovao crkvu. Mi često puta naše prihvaćanje autoriteta zaustavljamo na našem svećeniku, voditelju zajednice ili biskupu. Ali katolik treba biti svjestan te širine i univerzalnosti crkvi i misli da je on i znati da je on dio jedne velike priče, jedne velike kuće i doma, jedne građevine, jednog naroda Božijeg kojem je na specifičan način dana nezabludivost i da Duh Sveti na kojeg se mi često pozivamo djeluje u crkvi tako da u zajedništvu sa svih biskupa koji osluškuju sensus fidei narod Božji koji smo mi, koji ima tradiciju crkve i nauku koji je građen stoljećima, da je njoj dan na takav način polog nezabludivosti. I vrata paklena je neće nadvladat iz tog razloga što je crkva, će uvijek ima to zajedništvo biskupa na čelu s papom koje vodi Duh Sveti. I tu mi trebamo tražiti našu sigurnost, tu mi trebamo u takvoj crkvi, u takvoj tradiciji, u nauku i u toj povijesti i tom blagu crkve mi trebamo tražiti onaj stabilno sidro za koje ćemo se mi uhvatiti.
Ok, to su neke samo od hereza, htio sam vam dati samo malo osjećaj koliko je to veliko i koje su to bile drame kroz povijest. Ja ću se zaustaviti još ranijim herezama, to su hereze drugog stoljeća i one nisu osuđivane, na primjer, u to vrijeme na saborima crkvenim i tu možemo vidjeti tu širinu i autoritet učiteljstva, zato jer su ih biskupi odbacili, ali nikad nekim svečanim izjavama saborskim, nego jednostavno na jedan tako prirodan način se borila protiv njih. I započet ću s gnosticizmom. Ja ne znam, da li ste čuli za gnosticizam? Timone, jesi? Jako dobro. Započet ću s gnosticizmom, onda ću završiti sa ovim još paprenijim sadržajem. Znači, gnosticizam je bio hereza drugog stoljeća i to je bila jedna od najvažnijih i najznačajnijih hereza u to vrijeme i uzrok najveće krize u to vrijeme. I to nije prva od hereza, na početku sam rekao da je već i Pavao i ekipa u poslanicama pišu protiv lažnih učitelja, ima već u prvoj crkvi, znači onih koji su htjeli iskriviti nauk, imamo židove koji su htjeli utjecati na razvoj crkve, htjeli su svoje židovske prakse i stvari unijeti u kršćanstvo. I onda su se već apostoli morali hrvat s njima, tražiti način, izgovarati, komunicirati onaj nauk kojim je Krist ostavio. I imamo te nasljednike apostola koji su onda imali, susretali se s novim stvarima i tako dalje i tako dalje. I gnosticizam nije samo jedan, ne obuhvaća samo jednu herezu, nego je u pitanju više hereza koje imaju zajedničke elemente, ima puno pravaca gnosticizama i oni su mu dali jedinstveno ime. I ono što njega karakterizira, te zajednički elementi, su jedan strogi dualizam koji su u to vrijeme oni stvorili, a to je dualizam između pravog Boga i starozavjetnog Boga. To ono možda nećete moći vjerovati, vama će to sve zvuči kao znanstvena fantastika, ali oni su vjerovali tada da postoji starozavjetni Bog kojeg su zvali Demiurg i vjerovali su da je on niže biće koje je proizašlo iz Boga. I taj ima neki zakon umanjivanja i zapravo su smjestili su ono stranost tamo uzrok zla u svijetu i oni su rekli da je taj Demiurg stvorio, on je stvorio ovaj svijet i budući je taj svijet došao od njega, taj svijet je loš, a pravi Bog, onaj nespoznatljivi Bog, to je onaj Bog Isusa Krista kojeg je Isus objavio i kojeg se onda prenosi usmenom predajom od Isusa apostolima, apostoli dalje prenose. I oni su stvorili taj dualizam, tu podjelu između tog starozavjetnog Boga i pravoga Boga, koje je dovelo do dualizma da je duša dobra, tijelo loše, jer ga je Demiurg stvorio. I samo su onda ove duhovne stvari dobre, i ne da su samo te stvari duhovne dobre, nego su i nužne za spasenje, i oni su nazvali njih gnoza, a gnoza bi bilo to tajno znanje koje je samo za odabrane. I oni su vjerovali da postoje dobri i loši ljudi i da su ti ljudi na neki način predodređeni da se ne mogu spasiti. I znam ste vi to naučanje u to vrijeme. I oni su rekli da su i predodređeni oni koji trebaju primiti gnozu i da su samo rijetki je mogu primiti, to tajno znanje, tu mudrost po kojoj se spašavaju. I oni su potom i dobili svoje ime. I zanimljivo je da se često puta prakticiranje magije događalo među gnosticima. Ono što je zanimljivo da su gnostici, oni su vam bili dio crkve. I oni nisu razmišljali da se odvoje od crkve. Nego su čak rekli da je dobro stanje kakvo je u kršćanskoj zajednici, jer to odgovara svim ostalim vjernicima, njima i ovako ne može biti dano više. A nama, mi smo predodređeni, mi dobivamo tajno znanje. I tako su stvarali zapravo jednu kulturu elitizma. Jer su oni bolji, ovi su loši. I oni su jedna izabrana manjina i sebe su nazivali pneumatici. Vezali su se uz ono duhovno, uz osobu Duha Svetoga i duhovna iskustva. Ovi ostali su vjernici, bili psihici, jer oni se zadržavali samo na razine ovih nekih psihičkih mogućnosti, sposobnosti. I zanimljivo je danas kad se razmišlja o gnozi, kako ona danas postoji u svijetu. Ja bih sad pokušao aktualizirati tu herezu
od onog što sam i pročitao i onog što sam osobno susreo u životu. I to nije lagano, su moja osobna promišljanja, ovo sad malo izlazim iz teološke literature, inače ja sam diplomirao sam teologiju. Tako da izlazim malo sad iz teološke literature i ulazim sad u moja promišljanja. Tako da ne držite ovo kao neko teološko provjereno znanje, ovo je nešto što ja stavljam vama na promišljanje. Znači, danas gnosticizam možemo vidjeti u našim krugovima kad neko misli da je njegovo iskustvo nešto posebno. Meni je Bog dao posebnu milost, drugi to ne razumije, onda sam u četiri zida, onda se hranim tom idejom, da sam odabran, da sam poseban, da imam posebne uvide koje drugi nemaju. I onda počinje ja biti egocentričan i misli da sam bolji od drugih i ulazim u taj dualizam gdje postoje dobri ljudi, loši ljudi. Gdje sam ja duhovan, drugi su manje duhovni. I nesvjesno imamo elemente ove hereze i gradimo našu duhovnost na jednom dualizmu koji je jako, jako u sebi štetan i loš. Danas je on, na primjer, prisutan u našim krugovima kad volimo znati ono što drugi ne znaju. Pa onda brzo tražimo knjigu, pa ne govorimo nikom da imamo knjigu i onda čitamo tu knjigu i hvalimo se znanjem kako mi to znamo. Onda odakle ti to znaš? Pa ne znam, onda skrivamo literaturu i naše izvore. To su vam elementi gnosticizma danas. To su vam elementi gnosticizma. Podjela na manje vrijedne, više vrijedne. Inače, gnostici su većinom bili učeni ljudi, geniji, sposobni ljudi, karizmatični, koji su uzdizali svoju vrijednost iznad vrijednosti drugih. A znamo da je vrijednost svake osobe jednaka, da smo svi jednako ljubljeni. I znamo da su karizme i uvidi i znanja dana za druge, ne za nas, za druge, da im služimo, da im peremo noge, po uzoru kako nas Isus naučio. I svaki put kad vaše znanje i vaši uvidi nisu u službi drugoga i crkve, i kad vas ne vode u poniznost, i kad vas ne vode u služenje, kad vas ne vode da izgrađujete crkvu jer je ljubite, imate elemente gnosticizma. I treba mijenjati srce, i treba mijenjati te stavove srca koje smo izgradili. Evo, to toliko otprilike o gnosticizmu. Ima još tu puno stvari koje bi mogao reći, ali malo je vremena, imam još puno toga za reći. Druga i meni draža tema je montanizam. Ja sam napisao svoj diplomski rad o montanizmu. Moja profesorica, koju ja jako volim i cijenim, je vjerojatno čula da sam ja u obnovi u Duhu Svetom. I kad sam njoj došao da bi ja kod nje pisao diplomski rad, ona je rekla, pa mogao bi pisao o montanizmu. Ja gledam, šta je to, nikad čuo nisam. Mislim, čuo sam na faksu, ali nisam ulazio u tu materiju. I kad sam počeo čitao o montanizmu, ja sam skužio, zašto je ona to meni dala. I Bogu hvala da mi je dala. Jer sam toliko toga naučio što mi je korisno za moju duhovnost i za obnovu. I o čemu se radi? Znači, to je drugo stoljeće, još smo uvijek u drugom stoljeću. Idemo u Malu Aziju, tamo je jedan gospodin Montan, novoobraćenik, kao starija odrasla osoba se obratio. I on je počeo nastupati kao prorok kroz koje govori paraklet, to je Duh Sveti. I vrlo brzo su mu se pridružile dvije gospođe, Priscila i Maksimila, i oni su bili vodeći trojac, kako su se nazivali, novog proroštva. Znači, oni su veliki proroci. Je li vam to nešto poznato? Je li vam zvoni o tome? Nešto u tome? Ok, oni su vam navještali da će uskoro sići nebeski Jeruzalem, utemeljili su to na Otkrivenju 21, onda, budući će to doći brzo, moramo se hitno obratiti. Ako će to sve se brzo dogoditi, moramo biti moralno rigidni i moramo jako raditi pokoru i moramo živjeti tip-top, jer nikad ne znaš kad će doći nebeski Jeruzalem na zemlju. I oni su stvorili jednu praksu među sobom, jednu teologiju iz tih svojih uvjerenja da Duh Sveti govori preko njih, da su odabrani, i da oni izgovaraju jedno novo proroštvo i da će iz te hitnosti ovoga obraćenja i navještaja evanđelja stvorili su jednu disciplinu koju su počeli nametati cijeloj crkvi. Jer ako meni Duh Sveti govori i sam Duh Sveti govori preko mene, pa friend, onda je to za celu crkvu.
I onda ću vam vama govoriti kako da vi živite. Neću vam to reći biskup, neću vam to reći ja, jer sam ja veliki prorok, sam Bog govori kroz mene. I onda će biti onako kako ja kažem. Sad ja malo karikiram velike teološke istine ovoga koje su se tad događali. I zanimljivo da i montanizam je bio u crkvi i htio je biti priznat od crkve i oni su tražili od biskupa odobrenje. Što je super, zvuči odlično. Ali vrlo brzo, kad su počeli biskupi razno razne istupati protiv njih, onda jaki teolozi pisati protiv njih, kad su vidjeli da su oni osporavani, da ih se njih promišlja, da ih se kritički sagledava, onda su počeli sve više se odvajati od crkve. Sve više. I oni su stvorili jednu svoju hijerarhiju gdje je prorok na vrhu, najbitniji, a biskup je na trećem mjestu. A zašto je to tako? Jer ako kroz proroka sam Duh Sveti govori, tko je biskup da se njemu usprotivi? To je njihova nit vodilja bila. I imamo Tertulijana koji je prišao njima i baš sam čitao Benedikta 16. koji ne može se načuditi takvom geniju, on je crkveni naučitelj, da je takav genij ušao u tu herezu i da joj je još je dao teologiju, dao je izgled teologije. Raspisao je ono brutalan jedan teološki nacrt da opravda montanizam. I on mu je dao, budući je bio jaki kolerik, jake volje, usmjeren na cilj, rigidan, onda je ono nevjerojatno u kojem je to smjeru otišlo. I on doslovno se obraća jednom biskupu i piše mu, tko si ti? Budući je tebi dana samo služba upravljanja i discipline, da ti se misliš da možeš nešto proroku reći. Ovo je jedan jako važan moment gdje se sve, ovdje su pucala koplja. Kako ćemo to danas, odmah ću otići u aktualizaciju, jer me sad, da ne zaboravim, ponijelo me. Danas se to može vidjeti. Kad mi im gledamo grešnost biskupa, svećenika, župnika, i kad gledamo, pa on se bavi administracijom, i to jedva radi kako treba. On je samo upravitelj jedan dobar. Nikakve karizme nije otvorio koje su mu dane na krštenju i na krizmi. Sve je još uvijek ispod bora njegovog božićnog, ništa nije raspakirano. Pitanje je li uopće vjeruje, još smo ga možda vidjeli da radi gluposti. I di će on nama govoriti? Što on ima nama reći? Zašto bi mi njega morali njemu biti poslušni? A mi na našim susretima, vatra Duha Svetog, otkrivenja, čudesa se događaju, uskrsnuća od mrtvih, ozdravljenja, Bog nam govori, daje nam objave. Ne može biti da Bog želi da mi tog čovjeka slušamo. I oni su pali po tu zamku. A to se zna često puta i nama događati. Mi ne znamo da je Duh Sveti podigao službe u crkvi. I onda nemamo strah prema službi, nego gledamo grešnost službenika i degradiramo službu. I na temelju naših iskustava, uvida, karizmi, onoga što je dano čak da izgradi crkvu i tog upravitelja i tog svećenika i tog biskupa i da mu pere noge, da se vratimo na onaj identitet obnove kroz onoga slugu dronjcima, umjesto da idemo tim putem, mi znamo u svom srcu otići u zamjeranje, u gorčinu, u uzvisivanje, u prosuđivanje i ne znajući idemo proti samog Boga i proti samog Duha Svetog. I ova je hereza jako prisutna u obnovi. Mi tražimo vatru i snagu i silu Duha Svetoga i ako toga nema, nije dobra obnova. Zašto nije dobra obnova? Bog progovara na različite načine. Nije vatra jedini način na koji progovara. Znamo kako je Ili progovorio. U glasu tihe šutnje, u šapatu, u tišini, u muci, u progonu. Nije sila jedino mjerilo. Molitve jedino mjerilo pomazanja. Čisto da vidite koliko je crkva u to vrijeme jadna se trudila, mučila, griješila. Bio je jedan rimski prezbiter Gaj koji je počeo pisati protiv montanista jer je vidio veliku opasnost. I sada bi on obranio crkvu od montanista, on vam je zanijekao 4. Ivanovo evanđelje i knjigu otkrivenja. Kaže, to nije dobro. Samo zato jer su se oni pozivali na to. Kaže, to ne ulazi u kanon. Ništa to, znači vi ste heretici, trebamo sačuvati crkvu. I vidimo na koji način jadni su teolozi se u to vrijeme mučili da bi se obranili od takvih, koliko im je falilo i znanja i iskustva
i puno tih nekih stvari koje su nužni da se napravi dobra apologija. I oni su tada, Tertulijan je tad podijelio sa montanistima crkvu na eklezija pneumatikorum i eklezija psihikorum. To jest na duhovne i na psihike, isto kao kod gnostika, nešto slično. I ovi duhovni koji slušaju proroke, koji primaju ta otkrivenja, oni su duhovni i ono, tu je Duh Sveti, to je crkva, a svi ovi ostali moraju se njima podrediti, oni su psihici, njima nije dano ovo iskustvo ili tek trebaju dobiti ovakva iskustva. I vidimo kako jednostavno oni iz svojih promišljanja, svog vlastitog iskustva dolaze do zaključaka i grade jednu svoju ekleziologiju. I ova hereza je ekleziološka hereza. Ima jedan disciplinarni karakter jer su oni stvorili jednu svoju praksu, paralelnu praksu s crkvom. Crkva je u to vrijeme, kaže, posti se samo tad i tad. Oni kažu, ne, moraš postiti i tad i tad i tad, zato jer Duh Sveti nas je u proroštvu pozvao. To je kod da vi dođete svom pravite, slušaj, prijatelju, imali smo susret prošli četvrtak, doš Bog je progovorio snažno u proroštvu, svi se slažemo s tim da je to autentično proroštvo, da mi moramo, cijela župa da mora postiti sljedećih 9 petaka i srijeda i svaku treću nedjelju. I onda vas ovom pogledu, ne može tako. Ali ne, mora to tako biti. Bog je rekao. Bog je rekao. I to je sad smiješno, ali to se jako događa danas u obnovi. Ja sam na svoje oči vidio svašta. Kad se iz otkrivenja, iz molitve, ne ulaže se jedno razlučivanje i napor da se razluči i da se sagleda crkva u svojoj realnosti, da se sve ne ispoštuje, nego se nameće ono što je moje vlastito iskustvo, moje vlastito promišljanje. A crkva je puno veća od nas, od naših zajednica, od naših župa. Kad sam pročitao u knjizi ovoga, glavnu osnovnu tezu montanista, ja sam se dobro nasmijao, ja mislim da ćete se i dobro nasmijati. Ta teza vam glasi ovako. Karizme u crkvi nisu prestale, nego darovi duha postoje danas u crkvi i djelotvorni su kao i vrijeme apostola. Je li vam to poznato? Je li vam poznato to? Je li to mi govorimo non stop? Je li na tome zasnivamo našu ovoga, apologiju karizmi? I sad zamislite, imali su jako, jako, jako dobar stav, motiv i želja. Puno toga je na početku bilo dosta dobro. I oni su, to je znači drugo stoljeće, kraj drugog stoljeća, znači nije ni prošlo 150 godina od izljeva duha, od pedesetnice. I već tada postoji problem odmaka od karizmi. Prostoji problem institucionalizacije crkve u kojoj su se zapustile karizme. I oni o tome progovaraju. Kaže, to nije samo za tad, to je i za danas. I meni je to osobno bilo nevjerojatno. 150 godina. Mi mislimo i često spominjemo 3, 4, 5 stoljeća. I bilo je svega u crkvi. Ali već tada je bio problem ovoga, kako odgovoriti ovoga, i kako misliti o karizmama. I oni su zastupali da su karizme trebale bi biti sastavni dio crkve u širem smislu. I njihov život, osoban život je bio jako upitan, način na koji su oni opravdavali proroštvo, oni su vam vjerovali da Duh Sveti kad govori kroz proroka, da prorok je upada u nesvijest, gubi moć nad svojim osjetilima, da ga Duh Sveti preuzima i izravno Bog govori u prvom licu jednine i da to je jedini autentičan način proroštva. Nama je to sad ono čudno jer mi nakon 2000 godina povijest crkve znamo puno bolje iščitavati, razlučivati, znamo da su proročki duhovi prorocima podložni i da to ne može biti tako i da to nema utemeljenja na riječi Božje. A oni su čak i to, Tertulijan je čak i ovo išao tražiti riječi Božjoj i opravdavati ovo i Vuka, ja mislim, on je vukao paralelu sa ovoga preobraženja na brdu Sina i da su Petrove riječi izrečene na takav način. I to je jedna od opasnosti isto obnove, da puno toga svoga iskustva ili svoje devijacije pokušavamo objasniti na temelju riječi Božje. Oni su također postove
objašnjavali naprijed na temelju knjige Danielove, kad je on postio i kad su on i ostali dečki bili 10 puta mudriji i vrsniji od svih ostalih vračara i gatara, i oni su zaključili da post pročišćuje dušu, da brusi karizme i da svi moraju postiti puno više i da su svi ovi psihici zapravo ljenčine i izjelice, da vole jesti i da crkva je totalno, ne želi slušati Duha Svetoga, a preko njih se objavljuje dublja istina i to novo proroštvo je još dublja razina onoga što se dogodilo na pedesetnici. I vidimo kako je malo potrebno da se dogode razdori. Da se dogode razdor. Već u to vrijeme se počelo razglabati ko su pravi, ko su lažni proroci. To su ono bile velike, velike rasprave, pisali su se veliki spisi ko je kakav, ono, što znači biti pravi prorok. I zbog ovih devijacija i što se nama zna dogoditi u obnovi, zazire se od karizmi i od proroštava i proročke riječi zbog naših loših poimanja, našeg lošeg pristupa toj karizmi. I u to vrijeme izvada se jedan citat od Origena koji kaže da su tragovi tog prvog profetizma iz pedesetnice rijetki i da su kod osoba kojima je duša očišćena logosom i životom kakav odgovara njegovoj nauci. I u pravilu su smjestili na pojedince koji žive jako, jako, jako sveto. I vrlo brzo je crkva zauzela taj stav kroz povijest da su karizme zapravo, da se one događaju na visokom stupnju svetosti, i onda ih vidimo u životopisima svetaca koji su potvrda njihove svetosti. I već vrlo rano u drugom stoljeću je crkva je počela gledati na takav način na karizme i one više nisu bila univerzalna pojava i za cijelu crkvu, za sve ljude, i odmakla se od onoga početnog nauka. Ok, samo da vam još kažem koliko su oni bili radikalni. Oni su vam bili aktivni, spremni na mučeništvo, nisu bježali od progona, čak su tražili progone. Oni su zabranjivali su drugu ženitbu, rekli samo se jedan put možeš ženiti. Umnažali su postove, uzdržavanje od određenih jela, i dovelo ih je to do eklezijalnog purizma. U crkvi nema mjesta za grešnike, samo oni koji su održali svoju krsnu vjernost. Doveli su do toga da su rekli da se veliki grijesi ne mogu opraštati posli ovoga krštenja, i bježali su od svijeta, jer oni su se morali čuvati čistima, a svijet je grešan, jako loš, jednostavno to ne ide jedno s drugim. I sad ono njihovo primarno iskustvo, za koje ja vjerujem čak da je bilo autentično, da se među njima dogodio jedan izljev duha, da se dogodilo jedno iskustvo Duha Svetog, ali surađujući s tom milošću, oni su ulazili u svoju vlastitu teologiju, eklezijologiju, radili su kardinalne pogreške. I to se može dogoditi i obnovi. I zato obnova treba jako dobre učitelje, treba genije, duha i teologije koji znaju promišljati ove stvari i realnosti koje se događaju među nama i utjeloviti ih u riječi. I davati jako dobru apologiju i usmjeravati i oblikovati to iskustvo da stvarno bude prilika, a ne neprilika u crkvi. I zanimljivo je da su oni postili i uzdržavali se od djela da bi dobili više karizme, i jako su vruće su čeznili posebno za proroštvom, jer je to bilo najvažnija stvar na svijetu u njihovim redovima. I oni su vruće čeznili za darovima, što Pavo kaže da trebamo, ali način na koji su oni gledali na karizme je ono gdje su oni pali. I mi trebamo vruće čezniti za darovima, ali još više za darivateljima. I tu su oni pali. I gledati cjelovitost evanđelja, što su oni na kraju jako su tu kiksali, tumačili su stvari po svome vlastitom nekako nadahnuću, i na kraju su oni odbacili instituciju crkve i odvojili su se i postali su jedna grupa, jedan pokret koji je marginaliziran, na kraju i osuđen i na kraju i progonjen. Čak su carevi davali ovlast da im se spaljivaju crkve, njihovi spisi, kosti njihovih utemeljitelja i tako dalje. Znači, mi imamo opasnost da imamo jako puno elemenata montanizma u svom duhovnom rastu i sazrijevanju. Ja bih rekao da je ključna stvar koju vam posebno želim staviti na srce, a to je pogled na instituciju crkve, na papu, na biskupe, na sve one koji su postavljeni u određene službe.
Nas može zaslijepiti naša talentiranost, karizmatičnost, naša iskustva nas mogu zaslijepiti i onda dovesti se u situaciju da nekog biskupa smatramo da je dobar, neki je manje dobar, neki je loš i da si uzimamo za pravo prosuđivati službe i one koji su na toj službi. Ja to susrećem jako često. Da u našim krugovima nama su samo autoriteti, oni koji nas podržavaju u pravilu i koji govore stvari koje mi želimo čuti. A mi moramo znati da je dobro kad imamo korektiv, kad nas se propituje kritički, kad se i ne slažu s nama i kad nas i progone, to je sve u blaženstvima izrečeno, i da je to normalno. I da trebamo prihvatiti ta naš identitet toga sluge u dronjcima koji je tu da služi crkvi i da točno tamo gdje mi možda često zbog ovih elemenata bježimo, jer ne želimo taj teški dio, prljavi dio, ali mi tamo točno gdje je ona ranjena, gdje je ona grešna, gdje je crkvi teško, baš tu mi imamo što zadoniti, šta zadati. I stavio bih vam jedan citat od Ignacija Antiohijskog, koji već u to vrijeme piše o ulozi biskupa. Imam prekrasan citat, zahvaljujem mom kumu Petru koji mi ga je našao. Valja dakle kršćanima se ne samo zvati, već to i biti. Naime, neki uvijek spominju biskupa, ali onda sve rade mimo njega. Kao što gospodin ni sam, ni po apostolima nije ništa činio bez oca s kojim je jedno, tako ni vi ništa ne činite bez biskupa i svećenika. To je drugo stoljeće. I to je nešto što vrijedi za danas i što bi ja stvarno stavio na srce svima onima koji slušaju ovaj nagovor. Biskup je naš kriterij crkvenosti. I biskup po onim najvažnijim stvarima je ključan za naše poslanje i za našu ulogu u crkvi. Devijacija vjere je tema gdje se ja puno manje osjećam doma, ali me Miša zamolja da i to spomenem i zato ću malo kraće pričati o tome. Znači, hereze se odnose na one temeljne istine vjere i na dogmu, ali mi možemo imati elemente hereze, to sam večeras rekao 100 puta i to je dobro, da to odnesete doma večeras. Ali devijacije vjere se odnose na sve crkvene istine i crkvenu praksu koju mi možemo koristiti kao sredstvo koje nam omogućuje da izbjegnemo naše emocionalne probleme, naše psihološke rane i probleme u sazrijevanju. Sad sam vam rekao puno toga, ali ću vam to malo olakšati nekako. To je termin, te devijacije vjere odgovara jednom terminu kojeg je skovao jedan psihoterapeut 1980. godina, John Wellwood, i nazvao ga je duhovno zaobilaženje. I on je u svom stručnom pristupu vjeri religiji shvatio da vjernici koriste elemente istine vjere i prakse da bi pobjegli od svojih problema, da bi zaobišli svoje probleme i da bi uđu u zastranjenje u svom sazrijevanju, osobnom sazrijevanju. To je toliko često i prisutno u crkvi danas da je to kruh naš svakdanje. I ja ću sad vama samo pokušati baciti neke bombice da vi o tome razmišljate, da znate te neke stvari. Ja se u svojoj zajednici, ja sam se jako puno tog nagledao i to je normalno jer ljudska priroda je takva, živimo u paloj naravi, ali otkupljeno. I normalno je da mi griješimo i da jednostavno na tom putu sazrijevanja ne znamo sve, nego smo suočeni s neznanjem sa onim svim onim što je u nama, mi možda ni ne znamo što je to, ni kako to imenovati, niti smo u doticaju možda s tim, i normalno je da zapadnemo u razno razne devijacije kad dođemo u crkvu, jedan već sustav, jednu organizaciju, sustav mišljenja, istina, pravila i svega, i evo nas iz naše prošlosti, s našom pričom, s našim iskustvom, prošli možda sito i rešeto,
možemo imati osjećaj manje vrijednosti, veliki gubitak, ranu odbačenosti, možemo biti, možemo imati užasnu želju da budemo prihvaćeni, vrednovani, tražimo svoju vrijednost i dođemo u tu crkvu i dođemo u Božju njivu, u vinograd i sad sa našim iskustvom i unutarnjom strukturom mi prihvaćamo što nama ta crkva govori i počinjemo služiti. I toliko ima devijacija vjere ovoga da je to čudo Božje. I tu ja vidim koliko je Bog veliki, koliko je Bog moćan da nas svako malene i lude svijeta i svakakve je izabrao i nas koristi i s nama čini dobro i po nama širi kraljevstvo Božje. Znači, ja prije svega zahvaljujem jednoj mojoj prijateljici koja zove Lea, ona je specijalizant psihijatrije i ona je nama imala ovo predavanje na jednoj formaciji, na jednom seminaru i ona je stvarno napravila jako dobro predanje, koristi njene bilješke i iz razgovora s njim i s njom i svog vlastitog iskustva ja se neću praviti pametan i neću vam pričati neke stručne izraze i stvari, nego ću vam više ono gdje ja se osjećam ugodno i autentično i da znam nešto i da je to nešto i proživljeno i dio mojih uvjerenja, o tim stvarima ću vam pričati. Devijacija vjere se odnose na taj naš neki osoban doživljaj, osoban pristup unutar crkve. I one, njihov efekt, one vam djeluju da mi stagniramo, da imamo blokade u osobnom razvoju i one ne samo da nas mogu blokirati, zaustaviti i odvesti na loše mjesto, nego mogu biti djelovati jako razarajuće na naše odnose, mogu jako naštetiti i našem psihičkom zdravlju i našem duhovnom zdravlju i onako napraviti baš užasno velike posljedice. Neki ljudi idu dotle da zbog svojih devijacija vjere odlaze u to da ih koriste kao sredstvo za postizanje nekih zlih ciljeva. I sad, puno ljudi kad čuje zle ciljeve i postizanje zle ciljeve ima pred sobom vjerojatno sliku ovih islamista koji u ime vjere ubijaju druge ljude, ali vjerujte mi, vrlo često ste i vi to radite, a možda i niste svjesni. Tako da ovo je nešto jako učestalo i široko, tako da daću vam sad neke primjere, čisto da malo skužite šta je to i pokušat ću biti malo plastičan, blizak, da vam ne pričam samo oko lele. Jedna, na primjer, od devijacija vjere vam je, na primjer, duševno mišljenje i, to jest, čujte mene, duševno mišljenje, magijsko mišljenje i duševne molitve. Magijsko mišljenje, to vam je, sad ću biti jako plastičan, to vam je ono kad ste dijete, pa ne znam, stojnite na prozoru, počnete plakat, počne kiša i vi mislite da je kiša pa počela zato jer ste vi plakali. I to dijete ima taj osjećaj sve mogućnosti, ono je egocentrično, sebično, doživljava svijet kroz sebe i misli da može utjecati na velike stvari u svome životu. I taj magijsko neko mišljenje u kršćanstvu bi vam bilo tako da je osoba usmjerena na traženje znakova, da ih prepoznaje u banalnostima svoje svakodnevnice i života, vjeruje da ti znakovi, da Bog progovara kroz te znakove, potvrđuje ono što oni osjećaju i onda u svemu vole vidi znak kad su susreli neku osobu, pa onda to sve povezuje i to jako umanjuje njihovu slobodnu volju i sve te neke čudesne događaje u svakodnevnici proglašavaju Božjom intervencijom u njihov život i na neki način stvaraju jednu oholost, jedan egocentrizam jer misle da su posebniji od drugih i da Bog njih je baš isto izabra i da njima progovara i da je jako blizu. Onda ukorijene svoje stavove u Bibliji, ono ti kaže da Bog zna sve naše misli, da poznaje naše srce i naše bubrege i da su njegove svi putevi naši prednjivi itd. To su ljudi u našim krugovima koji otvaraju Bibliju i traže uvijek odgovor na sve. Idu sa prijateljima na kavu, otvore Bibliju, kažu Bože šta želiš i onda tumače i onda ono stvarno nešto otvore, misle da je to znak i onda dođu i onda izađu jednostavno iz realnosti, iz nekog zdravog pristupa realnosti i odnosima ljudima i onda na temelju tih svojih znakova izgrađuju svoj duhovni život i odnose s drugim ljudima, pristupaju tako poslu šefovima i na kraju završe jako pogubno.
Ok, drugi, na primjer, druga devijacija vjera bi bila crno-bijeli svijet, to su ljudi. I to je, na primjer, ove devijacije imaju jako puno poveznica sa ovim herezama. Na primjer, ovo je jako vučen agnosticizam, gdje ljudi dijele, u prirodi ljudskoj da sve dijelimo na pozitivno i negativno, više, niže, duhovno i svjetovno, lijevo i desno i tako dalje. I to crno-bijelo razmišljanje potiče to uvjerenje da u našim krugovima da su duhovni ljudi bolji od svjetovnih ljudi. I onda, budući su duhovni ljudi dobri, mi smo dobri, smo im isto duhovni, onda oni u svijetu ne mogu biti toliko dobri, nema toliko dobra u svijetu. I onda na neki način uzdižemo opet sebe i ulazimo u jedan sustav razmišljanja i gradimo neku svoj osjećaj vrijednosti na uštrb drugih ljudi i to ode ono jako, jako daleko i izgleda jako loše. Ono što je, na primjer, gadna stvar u tome crno-bijelom svijetu je da mi se gradimo jednu lažnu sliku naše pravednosti i upiremo onda uvijek prst u druge i to upiranje prsta u druge služi tome da mi bježimo od naših osobnih problema i onih stvari koje nas muče i koje su problematično u nama i ne bavimo se onda sobom nego uvijek pričamo o tim nekim drugima i hranimo naš osjećaj vrijednosti preko toga kako s drugi loši mi smo dobri i imamo iskustva i znamo puno toga i tako dalje. Susreo sam i još jednu devijaciju u svom životu, to je duhovni narcizam i kult ličnosti i to u obnovi se jako često događa kad jednu karizmatičnog lidera prozivamo velikim vođom, gradimo oko njega kult ličnosti i ta osoba misli da je predobra, pregenijalna, nezamjenjiva, da je veliki vođa, da nema slabosti. Nije on. Ima elemente kao. To je neka vrsta samozavoravanja da se isto prikriva nedostatak ili nesigurnost kroz tih ljudi. Oni zapravo uvijek pumpajući svoj ego bježe od onoga što je zapravo u njima, od svoje ranjivosti, od svoje osjećajnosti, od svojih rana i tako dalje. I što najgore, onda ljudi to podržavaju, uvijek ističu velike stvari, oni stvarno, i onda se gradi taj jedan kult ličnosti koji je štetan i za osobu koja je voditelj, koja stvarno ima velike sposobnosti, a štetno i za cijeli narod jer polaže svoje nade u tu osobu. Onda, na primjer, imamo kompleks mučenika. To su ljudi koji preuzimaju na sebe patnju više nego što trebaju, koji imaju iskrivljenu sliku patnje, misle da se trebaju biti požrtvovni za druge, da njih Bog na to zove i onda od sebe rade onu dobricu i onda svi kažu da on se stvarno žrtvuje, on je stvarno u zajednici najbolji, uvijek se trudi, ono, stvarno. I onda oni koji mu prigovaraju ljubav dođu, kažu istinu, onda on ispadne da je žrtveno janje. To jest da je jako loš, zašto mu to govoriš, zašto on stvarno, on se trudi, on umire tu za nas sve. I ta osoba sa svojim kompleksom učenika ulazi u jednu strašnu devijaciju koja je pogubna za njegov duhovni život i za njegov osjećaj vrijednosti i to zna ono uzeti jako velike razmjere. Druga, na primjer, devijacija po pitanju patnje, izbjegavanje patnje. I to ne prave, zato jer ljudi često puta, na primjer, neko je zlostavljan i ranjen, na primjer, zlostavljan od oca, i onako može biti spolno zlostavljan, koje su jako teške povrede srca, i on uvijek priča o nekim drugim problemima, nikad se ne želi suočiti sa pravim problemom. Je li vam to možda poznato? Koliko često puta ljudi u obnovi bježe od svojih unutarnjih problema, onda se angažiraju u različite projekte, aktivnosti, zakopaju se u rad, samo da bi pobjegli od onoga što je u njima. Ljudi koji ne znaju pričati, ne znaju biti ranjivi, ne znaju ući u svoju slabost, proživjeti svoju pravu bol, suočiti se s onom pravom patnjom koja je iscjeljujuća, koja bi bila onda na njima na ozdravljenje, na blagoslov. Imate, na primjer, kompleks sveca. To smo bili skoro svi kad smo bili na obraćenici. Mislili smo da ono, to prvo iskustvo ljubavi i zaljubljenost, da trebamo biti uglađeni, dragi, tolerantni, suosjećajni, toliko sveti da nas ništa ne može izbaciti iz takta. I čitajući onda Ivana od Križali različne svece, onda kopiramo njihov život, što je totalno neprimijenjeno za našu duhovnu zrelost ili nezrelost. I onda se ponašamo kao sveci, a zapravo smo se jako distancirali od svoje autentičnosti, od onog što je Bog nama da baš kroz to mi postanemo sveti jednoga dana. Ali taj kompleks sveca, on služi da čovjek bježi od realnosti, da ulazi u jedan izmišljeni svijet i mi svi imamo elemente toga, to jest bar smo imali vjere na početku. I onda, ne znam, bezuvjetno prihvaćamo sve, bježimo od konflikta, nećemo se s nikim suočavamo, granice su nam praktički nestale, mi možemo sve i tako dalje i tako dalje.
I veliki dio problema je emocionalna represija, da ono, naši osjećaji su negdje duboko ostali u podrumu. Mi ne možemo imati tamni dio svoje osobnosti, mi smo uvijek dobri, ništa nas ne može dodirni, tako dalje. To je jako loša devijacija. Možemo imati kompleks spasitelja, to vam je isto vjerojatno odmah na prvu poznato. Kad ono suosjećamo s drugima, preuzimamo njihove emocionalne terete, mislimo da im trebamo pomoći, pretjeranamo, toleriramo njihove gluposti, ovo ono, mislimo da jednostavno sve te njihove nesavršenosti, rane i to, da smo mi ti koji baš to trebamo ponijeti i na neki način, svjesno ili nesvjesno, zamjenjujemo Krista spasitelja i ne vrednujemo adekvatno njegovu žrtvu na križu. Ali sve iz nekih svojih vlastitih potreba i uvjerenja koji su jako štetni. Imamo sindrom zatočenika, to su osobe koje imaju iskrivljeni osjećaj odgovornosti i onda se često budu sami svoji najveći kritičari i imaju tu jednu patološku krivnju od koje se ne mogu osloboditi. I oni sami sebe osuđuju da bi bili, ono, moraju biti sve bolje, moraju odgovoriti nekoj velikoj razini ovoga odgovornosti, onak ulaze u i taj jedan strašan žrvanj, samo osuđivanje. Sami su svoji suci, onda su gledaju kako bi trebali biti dobri, onda si govore da nisu dobri i onda to tako onako ide u krug i ulaze u jednu baš jedan zatvor i onda zato stoji zove kao sindrom zatočenika. I taj poremećaj, to je devijacija u vjeri koja se može vidi na području odgovornosti ili kad se bježi od odgovornosti, to je jedna devijacija, onda se uvijek sklanja, nikad ne želi iskoračiti, misli da to nije za njega i tako dalje, ili može preuzimati puno odgovornosti, biti jako strog prema sebi, imati osjećaj prisila jakih i stvarati na temelju toga jednu svoju duhovnost i identitet i vrijednost i tako dalje, što je onda u pravilu dosta štetno. Evo, ja ne bih više zato stano jer puno pričam i već su mi se usta osušila. Mislim da sam rekao dosta toga, da sam vam dao malo materijala za promišljanje. Neka sljedeća prirodna tema koja bi trebala doći nakon moga nagovora je zdrava duhovnost i zdrav pristup duhovnosti. Ja se nisam usudio otvarati tu treću temu, jer ova svaka je toliko velika da je mogao pričati o svakoj sat vremena. I stavljam vam to na srce, da preispitate svoje srce, da preispitate svoj odnos s gospodinom, svoju sliku Boga, koja je često puta u korijenu ovih devijacija vjere, jer zbog krive slike Boga radimo loše stvari, i da preispitate svoj stav srca prema crkvi, prema službama crkve, instituciji crkve, prema upraviteljima, prema pastirima, svećenicima, biskupima, papi, i gdje god vidite da nešto nije kako treba biti na svome mjestu, tražite dušebrižnike, teologe, učitelje, pastire da vam pomognu u onome što je dobro za vas, i nadam se da ćete vi biti stvarno nova generacija mladih u obnovi u crkvi koja će ići u svoju autentičnost, u svoju kreativnost, i onaj citat kojeg je pročita Matija od Benedikta 16. je prekrasan i mislim da je to cilj onoga što Duh Sveti želi u nama kreirati i napraviti. Bog vas blagoslovio i hvala na strpljivosti.